pozdrav svima, evo ispred Bjelovarskog plivačkog kluba koji ujedno i upravitelj gradskih bazena. Hvala na ovim lijepim riječima, stvarno uljevate nam nadu i nastavljamo tako dalje. Ovo je jedan prekrasan događaj koji smo mogli ugostiti. Izuzetno nam je velika čast i lijepo će to ispasti. Nastavljamo ovo ljeto, ljeto je krenulo odlično. Ja moram pohvaliti i naše građane što su uključili sa djecom svojom. Ove godine opet probijamo rekord. 240 neplivača i oko 250 plivača plus naši vaterpolisti, znači skoro 500 djece, ako ne i više. U plivačkom klubu je 11 kipovaca, u vaterpolu klubu su stručni ljudi. Znači dosegli smo jedan vrh što se tiče kapaciteta, mjesta, vremena, ne možemo više. Znači, što reći, apeliramo na terme jer nam nasušno trebaju da razvijamo ovaj sport. Bjelovar ima i svoju povijest, naravno i plivačko i vaterpolo. I čekamo navijenicu za termin. Hvala.